Idemo na drugi dio videa. Ja ću očistiti svoje škarice ponovo s alkoholom i idem rezati ove suhe dijelove zračnog korijena. Ovo se zna dešavati kad kupite orhideju, znaju već biti suhi dijelovi zračnog korijena i znaju se isto tako nastaviti sušiti kad dođu u vaš dom. Zašto je to tako, ne bih točno znala, ali ja mislim da je to radi promjene okoline, jer sam primijetila dok u toku rasta, kad se orhideja prilagodi, ona počne izbacivati druge pupiće na samom zračnom korijenu. Kao što vidite, ovu orhideju sam nešto duže držala u vodi i vidite kako je korijen pozelenio i kako je postao mesnatiji, čvršći i puniji. Znači, korijen se dobro napio vode. Evo, ovako treba izgledati, znači, korijen koji je natopljen i hidratiziran. Ovo su ti cvjetovi. Ja mislim to je Surf Song orhideja. I sada idem uzeti svoju vrećicu kako ne bi napravila nered. I evo, drugu orhideju ću presaditi. Naravno, pazite, uzmite za samu bazu, čvrsto je držite. Nemojte od gore, nego čvrsto uzmite i lagano povucite kako ne bi slučajno korijen puknuo. Ovdje se meni nešto zakačilo. Jedan korijen mi viri, izašao je vani i moram ga osloboditi. I evo, orhideja je vani. Ovu posudu možete naravno iskoristiti, ja ću je oprati i mogu je koristiti za neku drugu orhideju. Evo, lagano supstrat pada vani. Ja ću maknuti ove štapiće kako mi ne bi smetali. I mislim da supstrat je dosta dobar, kora je čvrsta, ali ipak, pošto je nova orhideja, ja je želim presaditi. Evo, ovo je najčešće uzrok truleži korijena. Ova spužvasta tvorevina koja je uvijek unutra, koja u biti najviše pije vode. Evo, vidite kako je dosta. Znači, kora se ne raspada. Da idem odvojiti ovu spužvastu tvorenju koja jako pije vodu. Vidite kako je totalno mokra. Vidite. Kad je stisnem, vidite kako voda se cijedi iz nje. I onda kad je ovako zalijete, ona se napije vode i puno drži i nastane trulež i taj dio u centru se počne raspadati, nažalost. Zato kad je kupite, bilo bi najbolje u toku, dok kad procvjeta, da je pažljivo zalijevate i kad orhideja procvjeta, ako je zdrava, ima zdrav korijen, jednostavno je presadite tako da se riješite te spužve kako ne bi izazvala trulež korijena u samoj sredini. Ovdje možete vidjeti, ovdje nije bilo one plastične košarice, tako da sam vrlo lako odvojila tu spužvu iz sredine. Vidite da se dijelovi kore nekako zalijepe za sam korijen. To morate paziti kada odvajate kako ne bi slomili korijen. Ako je totalno priljubljen,
nemojte forsirati, nego pustite da bude taj komad na samom korijenu. Evo, ja sam sterilizirala ponovo svoje škarice i pogledat ću što je sve suho, to ću rezati. Znači, bitno je pogledati vizualno kako vaša orhideja izgleda. Pipajte pod prstima, sve što je trulo, mekano, vidite, to jednostavno, vidite kako ostane končić. Odrežite tik do samog dijela. Nemojte rezati po zdravom korijenu orhideje. Evo, još malo zračnog korijena koji je sasušen, a zna biti i istrunuo. Zavisi o tome kako su, u kojim uvjetima su držali samu orhideju. Imat ćete prilike, svi vi novi koji imate po prvi puta svoju orhideju, možda ste dobili već orhideju i korijen je istrunuo. Imam video, pogledajte, stavit ću vam gore link desno, spašavanje, samo navodnjavanje orhideje sa Coca-Cola bocom. Iznimno dobra, odlična tehnika spašavanja orhideje koja ima jedva jedan korijen. Vjerujte mi, samo napravite tako, vaša orhideja je spašena. Znači, apsolutno ne trebate brinuti. Samo je pustite, pogledajte taj video, samo je pustite, napravite tako tu smjesu, ide lava kamen. Ako nemate lava kamen, stavite glinene kuglice, stavite sloj mahovine, pa sloj kore, sloj ugljena i opet tako slojeve. Pogledajte taj video, vjerujte mi, vaša orhideja može biti spašena. Jedan zaista super video. Evo, meni koliko orhideja sam tako spasila i evo, rastu bez problema. Evo, ja sam svoju orhideju očistila. Evo, slučajno sam zakačila mi se za ovu drugu. Da, evo, pošpricat ću je sa 3% hidrogenom. To možete napraviti čisto da sterilizirate dijelove na kojima ste rezali. Dobro je imati svježi hidrogen. Gledajte da mu rok nije istekao. I evo, ja sam stavila jedan sloj glinenih kuglica na dno za drenažu i stavljam jedan sloj sphagnum mahovine. Opet ovdje ponavljam u ovom drugom dijelu videa. Ako nemate sphagnum mahovinu, možete sasvim komotno koristiti borovu koru. I također, moj savjet je, kupite negdje onaj drveni ugljen. Pomiješajte sa borovom korom. Vjerujte mi, imat ćete idealan supstrat za orhideju. Evo, ja stavljam moju orhideju u njezinu posudu. Znači, kako bi korijen sjeo u nju, ja sam je onako zaokretala i korijen je fino, lijepo sjeo. I počela sam je puniti sa borovom korom. Znači, sphagnum mahovina se koristi u biti da se ne treba toliko zalijevati. Da koliko toliko drži malo vlage. Sada kada su hladni dani, stavit ću nekih 30% sphagnum mahovine. I ja je neću trebati toliko često zalijevati. Kad su topli dani, mahovina odradi svoje. Orhideja se, kad je toplo, puno brže suši. Tako da, evo,
Možete i ne morate. Evo, ja sam stavila sada još malo drvenog ugljena kako bi orhideja se tako i hranila, i ugljen je super, njima je to kao slatkiš, obožavaju ga, i sprečava trulež korijena. Evo, ja ću znači slagati tako slojeve i svako toliko protresite kako bi se ispunili ti prazni dijelovi. Stavit ću evo malo mahovine okolo. Mahovina je izuzetno dobra. Izuzetno je dobra. Ovo je spagnum mahovina. To nije mahovina, ona iz šume. To je baš mahovina koja ima izuzetnu kvalitetu. Onako je kompaktna. Dosta upija vode u sebe, tako da i kod oporavka orhideja je izuzetno dobra. Evo, ja imam jednu malu papučicu koja mi je došla bez jednog korijena. I evo, dva korijenčića mi rastu, tako da stoji uvijek u vlažnoj mahovini. Izuzetno, izuzetno je dobra. Tako da, ako vam treba za oporavak ili ako želite ovako zasaditi, možete. A ako nemate ili dok ne nađete spagnum mahovinu, zasadite u običnu koru i stavite vam malo drvenog ugljena. Evo, ja sam polako pri kraju sa sadnjom svoje orhideje. Ovu posudu što vidite, sjetila sam se, kupila sam je preko Alibabe, ja mislim nekih 10 posuda sam kupila ovako plastičnih, koji su izuzetno dobre ovako baš za falenopsise, i izbušila sam ventilacijske rupice kako bi korijen imao zraka i strujao zrak. I gledajte da bude sve lijepo ispunjeno, da nema zračnih jastuka i da možete vidjeti korijen kako izgleda i kako napreduje. Evo, mislim da je ovo sasvim ok. Evo, uzela sam štapić i malo ću pogurati da sve to lijepo sjedne iznutra. Evo, još malo ugljena. Evo, nadam se da vam je ovaj video bio prvi i drugi dio. Svi vi koji ste po prvi put dobili svoju Phalaenopsis orhideju, imate razna pitanja. Nadam se da sam obradila sve teme, sva pitanja manje više vezana uz Phalaenopsis orhideju koja je došla u vaš novi dom. Znači, sve što je važno da znate kad dobijete orhideju, što treba raditi i na što treba obratiti pažnju. Da, još da ne bih zaboravila, što je bitno kad zasadite svoju Phalaenopsis orhideju. Bitno je pustiti sada da ona zacijeli svoje rane na korijenu. Nemojte zalijevati nekih 7 do 10 dana. To je veoma bitno da se korijen zacijeli. Pratite korijen u toku rasta. Zapamtite, ubojica broj 1 je pretjerano zalijevanje vaše orhideje. Tako da umjereno sa vodom i pazite da ne pretjerate, jer možete izazvati trulež. Kako ćete znati kada je vrijeme zaliti svoju orhideju? Jednostavno tako da pratite
sustav korijena, kako sam korijen izgleda u posudi, i tada neće doći do nikakvih problema. Znači, pažljivo sa zalijevanjem orhideju pratite, gledajte, uzmite posudu u ruku i vidjet ćete po, jednostavno po težini posude, da li je posuda teška ili lagana. Gledajte korijen, ako je korijen sive boje, znači orhideju je potrebno zaliti uvijek pažljivo. Isto tako, bitno je da ako imate trul korijen, ako imate malo korijena i imate cvjetne grane, nemojte, pustite, odrežite cvjetne grane. Tako ćete u biti spasiti svoju orhideju, jer orhideja se koncentrira na cvjetne grane i ne može na sam korijen. Režite cvjetne grane. Znači, obavezno, ako je korijen true, ako imate malo korijena, obavezno odrežite cvjetne grane. To je pravilo broj 1 kako bi se sama orhideja koncentrirala na sam rast svog korijena. Biće vremena, znači sačekat ćete drugu cvjetnu sezonu kako bi u biti korijen narastao i kako biste dobili nove cvjetne grane. Isto tako, da bi imali nove cvjetne grane, trebate imati i prostora na svojoj orhideji. Vidite ovdje jedan, dva lista i tu je cvjetna grana. I ovdje dolazi jedan, dva lista i tu je cvjetna grana. Znači, ova orhideja je imala prostora i ona je izbacila svoje cvjetne grane. Kad dođe proljeće, počet će rasti novi listovi, znači tu će biti jedan list, ovako narašće i drugi list, i evo, kad naraste taj drugi list, tu će se napraviti mjesto za novu cvjetnu granu. Isto kod ove druge možemo pogledati listove kako ima. Evo, ja sam je dosta dobro zasadila, nije preduboko. Evo, jedan list imate ovdje, drugi list, i ovdje ima čak mjesta za novu cvjetnu granu. Ali nećemo je forsirati. Ona ima sad svoje cvjetne grane na koje se može fokusirati. Korijen je zdrav i jednostavno, evo, pustit ću je da ona raste. I mogu imati drugu cvjetnu granu, a mogu dobiti i neki keki ako imam sreće. I to bi bilo to u biti. Evo, pogledajte, to su ti cvjetovi Surf Song. Šta je bitno također da ne zaboravim, kada vam padnu cvjetovi, cvjetnu granu možete odrezati. Gledajte gdje su čvorići, gdje počinje čvorić. Evo, ovdje je otpao cvjetić i ovdje je prvi čvor. Pogledajte, tu je čvorić. Znači, odmah iznad čvorića, centimetar gore, možete odrezati onaj ostatak koji je procvjetao, baš ovdje. Isto tako, ako su vam preduge cvjetne grane i želite da vam bude nešto kraći cvijet, znači cvjetna grana da nije toliko visoka, možete se poigrati i recimo odrezati nešto kraće. Samo gledajte gdje se nalaze čvorići i to pustite. I sa vremenom vjerujem da će izaći druga cvjetna grana i da ćete imati cvjetove koji znaju cvjetati i do 6 mjeseci. Evo,
Ovo su moje orhideje koje sam presadila. Nadam se da sam evo dala sve bazne informacije za sve vas koji ste novi uzgoj orhideja. Svi vi koji imate po prvi put svoju orhideju u vašem domu, znači još jednom pratite korijen, gledajte po težini same posude. Ako je teška, znači da je vlažna, da ima vode. Gledajte korijen da je, ako je zelen, nemojte zalijevati. Ako je sivi, zalijte je malo. Nemojte pretjerivati sa vodom. Zapamtite, voda je ubojica broj 1 korijena. Orhideje su epifiti, one vole zrak. Puno zraka, dovoljno vlage, nepretjerano vlage i vaša orhideja će biti zadovoljna i rasti će veoma lijepo. Nadam se da sam obradila sve teme koje su vezane za dolazak orhideje u vaš dom, za odabir nove orhideje, kako odabrati zdravu orhideju. Ako imate bilo kakva pitanja, evo, slobodno ostavite dolje u komentarima, ja ću vam odgovoriti. Primite lijep i srdačan pozdrav od mene.